Što je zapravo vrijednost života? Da li, i što je uspjeh? Da li je broj pogleda na YouTube-u ili broj prijatelja na Face-u? Ili je prava vrijednost života ono što imamo u sebi? Ono što gradimo na sebi? I ono što smo spremni i voljni punim srcem dati drugima i promijeniti svijet. Promijeniti sve ono što nas smeta u tom svijetu. Biti dio te pozitivne promjene. Generacijo moja, čujem nebeski glas.